Pa slavi se ponovno na trgu Bana Josipa Jelačića. Ne znam što bih vam zapravo novo rekao u odnosu na prve dvije utakmice. Scenarij uvijek isti. Tisuće navijača dođu na trg, kažu da ćemo pobijediti i tako bude. Hrvatska pobjedi, zabija golove, jedan ljepši od drugoga. Nema veze tko je s druge strane i nema veze u kakvom sastavu Hrvatska igra. Naravno, možete i sami pretpostaviti, bit će ovo još jedna prava fešta u Zagrebu, a vjerujem i u svim hrvatskim ulicama, a poslije toga se navijači polako okreću prema tom susretu osmine finala protiv Danske. Možete pogoditi i pretpostavljate, naravno, što očekuju drugo nego pobjedu. Hvala Andreju, kod njega opet veselo, zanimljivo i životopisno i neka tako i bude i dalje, sigurno će biti...